Bogat program Adventa u Opatiji upotpunila je promocija projekta Škola muzej hrane i okusa ugostiteljske škole Opatija. S obzirom da naši učenici u školi svaki dan stvaraju nekakvu umjetnost, znači od slanih jela, slatkih jela, u principu htjeli smo spojiti to kao dio turističkog proizvoda, muzej, jel? I hranu koju djeca spravljaju. Učenici ugostiteljske škole Opatija za tu su prigodu uradili jela koja se vežu u zlatno doba opatijskog ugostiteljstva, pa su se u njemu našla jela poput jetrice na venecijanski ili flambirane palačinke. To smo primijetili to umjetnost u hrani i to smo također primijenili u natjecanju kada smo bili u Osijeku. Tamo smo usklopili glagoljicu u naš hotel i na neki način smo željeli glagoljicu približiti turistima i u vezi hrane. Znači ono što je nekad u Opatiji 80. godina kad je Opatija bila zlatna doba turizma, jel, što je bilo onda u ponudi opatijskih hotela. Još smo tome pridodali stare kuharice, bile su tu prije izložene. Sve je imalo humanitarnu notu. Božić je, jel, nekako smo u tom smjeru išli, dobrotvorni prilozi od dijela koje smo dijelili da se doniraju udruzi osoba sa invaliditetom grada Opatije. Svi posjetitelji mogli su uživati u mirisima i okusima Muzeja hrane i okusa koji se tom prigodom smjestio u umjetnički paviljon Juraj Šporer.